Jedina međimurska škola koja ove godine sudjeluje u Linoviće bojcu, osnovna škola Poturen, pripremila je medvjediću Linu posebnu dobrodošlicu. Dočekali su ga s košaricom medenjaka u obliku medvjedića i srca, pokazavši na tako osebujan način svoju radost što su izabrani za domaćina. Lino je uzvratio prelipim događanjem koji osim učeničkih obogatio i srca maličana iz dječjih vrtića Pinokio i Trtinčica koji su gostovali na Linoviće bojcu. Medvjedić je plesao s djecom, on je najmanje nježno je grlio, a većima je bio glavni oslonac u natjecanju. U tome su mu pomagali sportski gosti, jedan od ponajboljnijih međimurskih sportaša svih vremena i nekadašnja zvijezda nogometnog kluba Dinamo Srećko Bogdan i vrsna golmanica rukometnog kluba Podravka Vegeta Ivana Kapitanović. Srećko je stao uz ekipu petih i osmih razreda, a Ivana je podržavala šestaše i sedmaše. Na kraju ekipni rezultat bio je neriješen, no Ivana je zbog izgubljenih bodova u potezanju užeta zajedno sa svojom ekipom morala raditi sklekove. Neriješeni rezultat na kraju je bio i konkurenciji dječaka, gdje su Luka Posavec iz petog i Martin Dodlek iz šestog razreda osvojili po 130 bodova. Za dodatno razigravanje izabrani nogomet i tu je uspješniji bio Martin. Zašto ste odabrali nogomet, zapravo ko je to učinio? Ja sam učinio zbog toga jer zajedno igramo nogomet u Međimurju. Da. Zašto si ga ti pustio? Nisi možda mislio da on ima prednost ili ovako stariji, malo veći, jači? Pa ne. I fulao si sva tri gola, zašto? Jednoga sam zabio, nisam imao sreće. Jel to tebi prvi pehar ili si već osvojio možda koji? Imam ih puno, oko 11. Nije. Da li to znači da si nekakav ozbiljni kandidat za pobjedu u ukupnom finalu Linoviće bojca? Ne znam. Kod djevojčica najglasniju podršku s tribina imale su osmašice i upravo u njihovim redovima bila je pobjednica Klara Ovčar. Tri osmašice, a na pobjedničkom postolju je bilo mjesta samo za jednu. Jeste znali koja će pobjediti? Pa da. Kako? Ona, bolje je to za sve, za atletiku i za rukomet. Dobro. Pa ja isto tako. Ja sam mislila da neće ona pobjediti, da će netko drugo. A ti, jesi ti očekivala prvo mjesto? Pa ne, ne baš, pošto je u ovim sedmim i šestim razredima isto ono, one manje sve to znaju, pa im je bilo lakše proći. Ili ja ili ona isto. I što sada, je li ti to prvi pehar ili već imaš koji doma? Ne, ne, ne. Prvi je, gdje će on stajati? Pa ne znam, gdje bude se vidlo. A Medvjedić Lina? On bude sa mnom. Uz višebojce priliku za iskazivanje svojih sportskih vještina imali su i gledatelji. Voditelj Roberto Anić u publici izabrao dvoje izazivača sportskih gostiju. Nikolina Teleban iz sedmog razreda ogledala se u izvođenju rukometnih penala s golmanicom Podravka Vegeta Ivanom Kapitanović i pobjedila, a godinu dana mlađi Daniel Laštro, koji trenira nogomet u NK Poturen, iskazao je svoj talent pucajući na gol Srećku Bogdanu. Čini mi se da ste jednako uživali. Pa svakako, sa djecom uvijek uživam, zbog toga jer to je naša budućnost. Pogotovo s ovakvim mladom sportašicom koja je tek, kako bi rekli, na početku karijere, koja voli svoj rukomet i koja daje sve za to. Nadam se da će od ove djece isto neko krenuti tim putevima. Pa ja sam drugi put na Čakulina više bojcu i kako sam došla ovaj put još mi je bolje, još sam opuštenija s njima. Naravno da mi je lipo, oni se tako vesele, lipo ih je vidjeti sritne i da pobjeđuju, da se trude. Uostalom to i moraju za sportaše. Jesi primijetila možda neku talentiranu rukometašicu ili možda golmanicu? Da, svidjela mi se jedna cura. U biti mislim da će ona koja je meni šutirala na, dok je za nagradu bilo, ja sam mislila sve će biti slab šut, onako uobičajeno to tako i bude, ali me iznenadila kad mi je opala. Nisam očekivala za praktički dite još da će tako jako šutnuti. Osim u sportu, mali Međimurci iskazali su se i u kulturnom stvaralaštvu. Pripremili su zanimljiv program. Uz Luciju Andršić iz sedmog razreda, koja je nagrađena za svoj literarni uradak, svoju priču iz mašte pročitala je i mala Mihaela. A posebno su zapaženi bili učenici prvog, drugog i trećeg razreda obučeni u klaunove. Šarene maske izradili su s pomoću roditelja i nastavnica, a za svoj trud nagrađeni su Linoviće bojac Pilovsima.